Republika Hrvatska je neovisna, suverena država smještena u južnom dijelu Srednje Europe i sjevernom dijelu Sredozemlja. Ova iznimno lijepa zemlja domovina je Hrvata, ponosnog naroda koji taj zemljopisni prostor nastanjuje tisućama godina. Krase je prirodne ljepote, bogatstvo Jadranskog mora, Slavonske, Podravske i Međimurske plodne nizine, šumovite Dinarske planine, mistični Istarski poluotok i pitomi brežuljci Zagorja. Republika Hrvatska prema popisu stanovništva 2021. godine ima 3 milijuna 880 tisuća stanovnika. Glavni grad je Zagreb, koji je političko, kulturno, znanstveno i gospodarsko središte Hrvatske države. Ujedno Republika Hrvatska postaje kao slobodna i samostalna država, punopravna članica Europske unije i NATO pakta, kako bi zajedno s drugim europskim državama i zemljama zapadne civilizacije osigurala trajni mir, slobodu, sigurnost i blagostanje svojih građana. Sa svojom parlamentarnom demokracijom i tržišnim gospodarstvom, Republika Hrvatska obiluje ljudskim kapitalom i prirodnim resursima, a još uvijek znatno zaostaje za najrazvijenijim zemljama svijeta u ostvarivanju svojih potencijala. Mi se naime nalazimo u situaciji da zapravo već 30 godina, dakle praktično svi izbori koji su organizirani od 1990. na ovamo, jedan dobar dio biračkog tijela ostavljaju nezastupljenim u predstavničkim tijelima ponajprije u Saboru. Najdrastičnije se je to vidjelo na referendumima, dakle ne samo onima koji nisu održani zbog različitih manipulacija, nego i onima koji su održani. Kad pogledamo unazad 30 godina od stvaranja suverene demokratske države Republike Hrvatske, moramo se zapitati u kojoj smo mjeri uspjeli ili podbacili u razvoju izbornog procesa koji jamči jednaka demokratska načela i prava građana u slobodnom i transparentnom društvu. Služi li izborni proces odabiru vođa koji predstavljaju i djeluju u najboljem interesu naroda, a ne političkih elita? Rezultira li izborni proces politikama koje dobivaju potporu javnosti i stvaraju li mandat koji vlada provodi? Karakterizira li izborni proces široko sudjelovanje građana koji uživaju pune političke slobode? Odgovaraju li politički vođe i predstavnici političkih stranaka za svoje postupke? Godina 1971. godina je bila jedna prijelomna godina u novijoj hrvatskoj povijesti. To je bio početak Hrvatskog proljeća, kada su se u cijeloj Hrvatskoj, u Jugoslaviji, već počele naslućivati velike promjene koje su težile u pogledu hrvatskog naroda jednoj većoj demokratskoj inicijativi da se u okviru Jugoslavije još uvijek ostvari što veća prava i samostalnost hrvatskog naroda i da se ublaži represivni, totalitarni režim kojim je diktirala komunistička partija. 1971. godine u svojstvu zamjenika okružnog javnog tužitelja u Osijeku Vladimir Šeks je pokrenuo istragu protiv UDBA-e jer je nezakonito odnosila tisuće pisama iz Osječke pošte u službu državne sigurnosti u Osijeku. Bio je osuđen za neprijateljsku propagandu i strpan u zatvor Stara Gradiška. On je jedini čovjek u cijeloj komunističkoj Europi koji se usudio napasti političku komunističku policiju UDBA-u. Do sada sam bio kritičar režima, ali u Staroj Gradiški sam postao neprijatelj, zakleti neprijatelj jugoslavenskog komunističkog režima, gdje sam se zakleo da ću jugoslavenski komunistički režim, Jugoslaviju kao državu, rušiti svim sredstvima i riječju i govorom i dinamitom.
Komunizam kao upravljački sustav je sustav koji najviše koristi znanost. Mi stalno pričamo da je totalitarni komunizam zločinački pa da on sve rješava represijom, znači ubojstvima, zatvaranjem i slično. Kaže. Međutim, da bi on držao u pokornosti 50 godina, ne znam, u Rusiji 70 godina narod on mora imati neku privlačnost. Komunizam nudi neodgovornost. Dakle, on vam zabranjuje bilo koji vid samostalnosti, odnosno poduzetništva, društvenog, političkog, znači ne smijete osnovati ne političku stranku i zastupati svoj interes. Ne smijete osnovati jedno pjevačko društvo ako to partija ili odbori odredi ko će. Dakle, apsolutna, totalna kontrola. Ja sam odrasla u komunizmu. U totalitarnom režimu, kada postoji korupcija, kada se ne poštuju ljudska prava, kada se laže, mulja, petlja, zaustavlja razvoj zemlje, ubija emigraciju u inozemstvu. Ja za to kao građanka nisam odgovorna, jer ne mogu u tom totalitarnom režimu ja napraviti gotovo ništa, osim onih jako hrabrih ljudi koji su se suprotstavljali tom režimu na različite načine, ali građanin nije subjekt, građanin je objekt. Jugoslavenska komunistička ideologija i praksa smatrali su da se stečevine komunističke revolucije ne mogu očuvati bez diktature proletarijata, što je u praksi značilo opravdanu upotrebu tajnih i javnih policijskih investigacija i protuzakonitih fizičkih likvidacija te bespravno otuđivanje imovine građana. Obračunavalo se ne samo s nepoželjnim osobama, nego i s institucijama, svjetonazorom i kulturnim vrijednostima. Najteži oblik represije bila su sustavna masovna pogubljenja bez vođenja ikakvih sudskih procesa. I u tom ozračju ja dočekujem 89. godinu kada počinju gibanja tada i u Hrvatskoj, posebno i u Sloveniji, i kada se ruši Berlinski zid. Rušenje Berlinskog zida bio je početni signal svim demokracijama u jugozapadnoj Europi da puca monolitnost istočnog sovjetskog bloka, dolazi do raspada Sovjetskog saveza, dolazi do demokratskih gibanja u Čekoslovačkoj, Poljskoj, Rumunjskoj, Mađarskoj i naravno na redu je bila Jugoslavija. I tada nastupa Hrvatska demokratska zajednica kao izlaz otpora prema velikosrpskoj političkoj, a kasnije bit će ubrzo i vojnoj agresiji, kao odgovor na šutnju hrvatskih komunista. Komunistička partija Hrvatske zabila je kao noj glavu u pijesak i jednostavno ne daje nikakav odgovor na već prijeteću, rastuću Miloševićevu imperijalnu srpsku politiku koja teži prekrajanjem jugoslavenskog sustava i stvaranjem Velike Srbije. 22. i 23. travnja 1990. godine održani su prvi slobodni višestranački izbori za Sabor Republike Hrvatske nakon 45 godina totalitarizma komunističke partije i njezinih sljedbenika. Održavanjem prvih višestranačkih izbora i konstituiranjem višestranačkog Sabora Republike Hrvatske započelo je poglavlje novije povijesti Hrvatske i ujedno proces njezinog osamostaljivanja. Odmah su se javili brižni čuvari Jugoslavije i komunizma da nas treba zatvoriti, zabraniti, jer nije više išlo. Mi smo nicali poput gljiva, ustrojavali smo ogranke Hrvatske demokratske zajednice i u cijeloj Hrvatskoj, ustrojavali smo je i u Bosni i Hercegovini. Ja sam Tuđmana iskandidirao i u izbornoj jedinici Istočna Dubrava i Sesvete. Tu je bila najveća koncentracija HDZ članstva u Hrvatskoj. HDZ je slabobitno pobijedio na prvim izborima u kojima Hrvati u ogromnoj većini glasuju za neovisnu, suverenu, samostalnu i domoljubnu Hrvatsku državu.
94% državljana Republike Hrvatske želi da Hrvatska napusti Jugoslaviju i postane neovisna i samostalna domovina hrvatskog naroda. Temeljem rezultata prvih višestranačkih parlamentarnih izbora 30. svibnja 1990. godine konstituiran je prvi višestranački sabor. Taj dan, 30. svibanj, proglašen je danom hrvatske državnosti. Veliki broj Srba u Hrvatskoj nije priznavao novu hrvatsku vlast. Oni su počeli sa organiziranom pobunom s pomoć Beograda, JNA, Srbije, Miloševića. Predsjednik je odmah u ljeto, u srpnju mjesecu, osnovao jednu svoju komisiju i da se čuje mišljenje, javno mišljenje u vezi Ustava. Ja sam imao izlaganje na temu Novi hrvatski Ustav, gdje sam buduću Hrvatsku projektirao kao zemlju parlamentarne demokracije, višestranačke demokracije, na koje je čelu predsjednik Republike, koji je vrhovni zapovjednik oružanih snaga, predsjednik Republike imenuje mandatara, premijera, ministre, na čelo trodiobe vlasti, izvršnu, zakonodavnu, sudbenu vlast i kraj komunizma, kraj komunizma, kraj komunističkog režima. I tu je bilo na jednom mjestu pitanje odcjepljenja. Međutim, ja sam se energično zalagao protiv toga. Ja sam zalagao za razdruživanje. Ako u Jugoslaviji imamo udruženi rad, udružene republike, sve se udruživalo, onda to znači da postoje suvereni pravni subjekti. Ja sam se trudio obrazložiti, ako se udružuješ, onda je i razdruživanje. Mislim da su ovi drugi prihvatili iz drugih stranaka da se stavi razdruživanje u zagradi odcjepljenja. I tako to piše u članku 135. Ustava. I 25. lipnja 1991. godine u Hrvatskom saboru ja sam predložio Hrvatskom saboru donošenje te ustavne odluke. Četiri su točke bitne, ključne u toj ustavnoj odluci od 25. lipnja. Jedan, Hrvatska se proglašava suverenom i samostalnom državom. Dva, Hrvatska pokreće postupak za razdruživanje od SFRJ, pokreće postupak za međunarodno priznanje. I četvrto, Ustav i zakon Jugoslavije vrijede samo utoliko ukoliko nisu u suprotnosti sa hrvatskim ustavom i hrvatskim zakonima. Pod vodstvom srbijanskog predsjednika i osuđenog ratnog zločinca Miloševića, Jugoslavenska narodna armija, Srbija i Crna Gora, te četnici započeli su osvajački napad na Republiku Hrvatsku i njen teritorij. Oružanom akcijom na Vukovar u lipnju 1991. godine. Siječanj 1991. godine je bio jedan od najkritičnijih dana gdje se radilo biti i ne biti. U Beogradu je generalštab JNA i srbijansko vodstvo i predsjedništvo SFRJ su donijeli odluku da se u Hrvatskoj uvede državni udar, uvede izvanredno stanje i glavni kolovođa Tuđman, ja i drugi, da se po kratkom postupku jedan dio strijelja, drugi dio da se osudi na višegodišnje doživotne zatvorske kazne. 1991. godina je bila ključna godina. To je bilo pitanje biti ili ne biti, ne samo opstanku Hrvatske države, nego opstanku, biološkom opstanku hrvatskog naroda. Nakon 4 godine brutalnih napada srbijanske vojske i četnika na teritoriji Hrvatske države, Republika Hrvatska je pokrenula vojnu operaciju Oluja u mjesecu kolovozu 1995. godine. Bila je to jedinstvena i odlučna bitka Hrvatskog domovinskog rata u borbi za nezavisnost
te najveća europska kopnena vojna operacija nakon Drugog svjetskog rata. Operacija Oluja porazila je srpsku vojsku i JNA te oslobodila zapadnu Bosnu i Hercegovinu. Prošao je rat, postali smo suvereni i naša želja se je tada ispunila. Promjenom Ustava 90. godine, prvi izbori po tom Ustavu provedeni su 92. rekli smo za predsjednika. Parlament je postao dvodoman. S jedne strane smo imali zastupnički dom koji je imao 150 zastupnika, odnosno 151, a drugi je bio županijski dom koji je bio samo dva puta biran, to je bilo 93. i 97. godine. Dakle, u demokraciji smo mi kao građani suodgovorni za to kako društvo izgleda. U totalitarnom socijalizmu, komunizmu, ja nisam bila suodgovorna. Meni se ništa to nije sviđalo. I nisam imala načina to utjecati u demokraciji. Ja imam mogućnost izlaziti na izbore, imam mogućnost organizirati se u civilne udruge, imam mogućnost organizirati se u kulturna društva. Dakle, postoji niz koraka koje ja, Željka, mogu poduzeti da bi mijenjala državu koju ja živim na bolje. Nakon 30 godina od uspostave hrvatske samostalnosti, ono što je gotovo konstantno, to je da su na vlasti dvije velike stranke, SDP kao slijednik bivše komunističke partije, odnosno SR Hrvatske, i HDZ kao stranka koja se pojavila krajem 80. odnosno početkom 90. godina ovog stoljeća. Ja sam se na neki način u civilno društvo uključila želeći, doista nerazumijevajući, u kojoj mjeri je to civilno društvo kontrolirano u Hrvatskoj. Međutim, pokazalo se da je taj doprinos društvu, u stvari, uopće ne funkcionira onako kako bi on trebao u demokraciji, već neprekidno oni koji su na vlasti, bilo da se radi o SDP-u prije nekoliko godina, bilo da se sada radi o HDZ-u pod Andrejom Plenkovićem, mi vidimo da u stvari vlast, oni političari koji smo mi izabrali da bi u naše ime vodili ovu državu, da se oni ponašaju kao da smo mi njihovi podanici, kao da smo mi objekti, kao da oni u naše ime bolje znaju kako stvari treba raditi. Na taj način komunizam i u Hrvatskoj drugdje gdje je uspostavio vlast, prvo je, dakle, se obračunao sa privatnim vlasništvom i o tome su oni vrlo eksplicitno govorili. Dakle, privatno vlasništvo je glavni neprijatelj. E, sada im je to isto bilo jasno kod raspada Jugoslavije i zapravo oni su morali otvoriti takozvani proces privatizacije. Bivša politička struktura koja ima moć i koja je vladala preko UDBA-e provela je privatizacijski proces. Obični građani kao ni dijaspora nisu imali niti priliku niti mogućnost sudjelovati u tom procesu. Tijekom rata, od 1991. do 1995. dodijeljeno je preko 17.000 menadžerskih kredita za kupovinu državnih tvrtki i privrednih subjekata. Izborni zakon je jedan od glavnih instrumenata vladanja Hrvatskom, koja, nažalost, ni ove 32 godine nakon formalnog ulaska u demokraciju nije postala demokratska država i još to uopće ne funkcionira u Hrvatskoj, odnosno bivša komunistička struktura koja je preuzela moć i pripremala se za promjene koje će doći. Bitno je bilo preuzeti ključne funkcije u politici, u medijima, dakle u institucijskom cijelom sustavu, uključujući čak ono što se zove privatizacija. Dakle, sve je to pod kontrolom. Mislim da je uloga države pretjerana. Vidim ulogu države da bi trebala štiti tri prirodna prava, life, liberty, property, i da bez obzira koliko ko dobio glasova na izborima, ne bi trebao imati pravo ili moć meni ili vama ili bilo kome drugome umanjivati neko od ta tri prava. Bez obzira što je možda većina rekla da bi nešto htjeli ovoga napraviti. To je logika prirodnih prava. Dakle, da vas niko ne može vam oduzeti ovoga život, da vam niko ne može uzeti osobnu slobodu i da vas niko ne može prevenirati da na zakonski način kreirate svoju privatnu imovinu i s njome raspolažete. Sve dok čineći to, ne umanjujete ta ista prava trećima ili nekome ne nanosite štetu. Ako je hrvatska firma, oni su preuzeli firmu, vode ju ljudi koji nisu sposobni, vole ljudi koji ju ne vole. Evo i tako ću to reći. Jer ja smatram da ljubav, domoljublje, ljubav prema svojoj domovini čovjek iskazuje tako da stvori poštene uvjete za ljude, za narod koji živi, da ti ljudi časno žive, da mogu pošteno raditi i živjeti od svog posla, da naša djeca ovdje u Hrvatskoj imaju svoju budućnost.
Ono što je sigurno, a to je da izborni zakon kakav Hrvatska ima, uvijek proizvodi učinke kakve imamo, a to je da su na vlasti dvije velike stranke koje se izmjenjuju u tih gotovo 30 godina. Postojeći izborni sustav je upravo ono zbog čega se održava korupcija s jedne strane, dakle, u političkim strukturama, a samim time se ona prelijeva i u druge strukture. Dakle, jer ne možete vi, ako imate korumpiranu političku elitu, ne možete očekivati da će gospodarska elita, dakle, ona kojoj će ova politička elita donositi zakone, pravilnike, dakle, propise po kojima će se gospodarska elita ponašati, ne možete očekivati da će ona biti drugačija, neovisnija, kvalitetnija. Naprotiv, dakle. I to je taj način partijskog glasanja, kao u komunizmu. Dakle, ima si samo jednu stranku. Mi smo imali izbore na kojima smo mogli samo jednu stranku odabrati i sada oni tu ponavljaju tu priču, samo još su nam dali kao neke druge stranke, kontroliraju pomoću praga cijeli sustav ko uopće se može plasirati od građana koji se organiziraju političke stranke i u stvari oni kontroliraju izborni sustav na jedan potpuno nedemokratski način, jamčeći sebi vlast i upravljanje novcem. Bit njihova je, bit HDZ-ove i SDP-ove vlasti su privilegije. Zato mene to toliko podsjeća na partiju, na komunizam. Red toga što bit pripadnosti stranci komunističkoj nisu bili nikakvi ideali. Ti si najbolje živio ako si bio. Najmanje si morao raditi. Napredovao si unatoč tome što nisi bio sposoban. I mi sad to vidimo ovdje. I očito ekonomija u jednoj ovakvoj prelijepoj zemlji sa odličnom pozicijom, sa marljivim ljudima koji bilo gdje kad dođu dobivaju najbolje poslove, uspiju se probiti u Irskoj, u Švedskoj, u Njemačkoj, u SAD, u Kanadi, a u Hrvatskoj ne mreš od njih postići da oni budu super. Pojednostavljeno se moglo reći da je bivša komunistička struktura zapravo preuzela moć, a da je druga polovica, što je čak statistički potpuno jasno, da je oko 70 ili do 100 tisuća, kako govore razni izvori, članova partije prešlo u HDZ. Taj dvopol vlasti je ključ koji se održava sa tim izbornim zakonom, s time da su izborne jedinice, što je isto zanimljivo, kreirane protivno upravnom ustroju Hrvatske. Zapravo su one kreirane na način kako je njima odgovaralo, da bi još lakše, dakle, mogli sa time instrumentom manipulirati. A s druge strane, to da ne znate zapravo ko vas zastupa, jer recimo Zagreb ima 4 izborne jedinice, jedna ide od Zagreba preko, dakle, Karlovačke županije, Ličke, izbija na more kod rijeke do Bakra. I sve ove druge 3 jedinice, dakle, granaju se, ali mimo državnog ustroja. Tako da građani u konačnici čak ne znaju koga su birali. U svim uređenim državama gdje je bilo kakva demokracija, dakle, zna se ko je predstavnik, pa znate zapravo ko vas predstavlja. Ovdje zapravo se ne zna ko predstavlja, što omogućuje maloj grupi čelnika stranaka da one određuju zapravo ko će biti na listama. Nastavljajući suradnju smo organizirali u Hrvatskoj prvi narodni referendum o braku, gdje se gotovo dvotrećinski su se birači izjasnili na referendumu koji je bio zakonski obvezujući onda da Hrvatski ustav zaštiti brak kao zajednicu žene i muškarca. I mislim da je ta točka, to je bilo 2013. godine, bila jedna od prekretnica za jedan veliki dio ljudi u Hrvatskoj, za mene sigurno, koji su shvatili da postoje mehanizmi borbe građana da njihovo društvo bude demokratsko. Ono što su prve elite imale, odnosno prvi predstavnici političkih stranaka 90. godine, nikad se više neće ponoviti. A to je da su imale istovremenu mogućnost izgradnje stranačkog sustava i formiranja institucija u Hrvatskoj državi. Ono što je temelj demokratskih poredaka, to je da su institucije trajne, a da se pojedinci u njima mijenjaju. Ono što imamo u Hrvatskoj, a to je da ljudi traju, a da se te institucije stalno njima prilagođavaju. Da imamo Hrvatsku državu više od 30 godina i da imamo demokratske izbore više od 30 godina. Da smo doživjeli u međuvremenu, usprkos svemu, desetke krupnih procesa kaznenih protiv ljudi, čak i visokih dužnosnika zbog različitih oblika kriminala. Ali nemate ni jednog jedinog kaznenog postupka zbog političke korupcije, nemate ni jednog jedinog postupka zbog kriminala unutar samih stranaka. Ima puno stvari s kojima se ja ne slažem kako su posloženi, ali prihvaćam da ako se demokratski ljudi izjasne, da ja, ako sam dio manjine, trebam to prihvatiti. Ono što ja neću prihvatiti, da sam ja dio većine i da ta većina kaže jasno što želi. I da onda manjina diktira toj većini. Zašto?
Zato je li to povratak u totalitarno? Pa to je ono što je radio nacionalsocijalizam, da je mala grupa ljudi upravljala velikom grupom ljudi. To je ono što je radio komunizam, dakle da je mala grupa, jedna kasta, upravljala većinom. Prema tome, u demokratskom društvu su paradoksne situacije u kojima jedna mali broj ljudi koji je prisvojio političku moć naređuje, nameće zloupotrebom medija opet i političkog sustava, upravlja stvari na onaj način koji nemaju veze s tim što većina želi. Pritom se dakle ne radi samo o izbornome zakonu, nego se radi o čitavoj seriji političkih zakona, dakle uključujući zakon o političkim strankama, dakle u kojem je moguće dakle da vi imate statut i stranačke pravilnike i tako dalje, stranačke takozvane opće akte koji su samo prividno u skladu s ustavnim odredbama i s duhom ustava, i takav politički sustav, dakle, proizvodi vodstva tih političkih stranaka koja su korumpirana sama po sebi, dakle, žele po svaku cijenu zadržati dominaciju vlastitim strankama, jer im je to instrument da samo jedan uski krug u vrhu stranke, dakle, profitira od toga i da se zapravo uopće ne radi o političkoj borbi, nego se radi o najobičnijemu koristoljubu. Nakon 2000. imamo promjenu sustava, to je da u parlamentu imamo parlamentarni sustav, a još uvijek smo zadržali neposredni izbor za predsjednika. Izbori 3. siječnja 2000. godine bili su po mnogo čemu značajni, ali može se reći da označavaju kraj prvog desetogodišnjeg razdoblja u povijesti samostalne Hrvatske. Na ovim izborima HDZ je po prvi put nakon samostalnosti izgubio vlast, a većinu je dobila takozvana šestorka lijeve koalicije. Kroz 8 planiranih faza proces detuđmanizacije pokušala se je uništiti svaka simbolična i stvarna oznaka identiteta hrvatske državnosti. Odmah nakon izbora dolazi do gomilanja negativnosti, lažnih optužbi i kleveta od strane vladajućih stranaka i medija prema vojno-redarstvenoj akciji Oluja. Bio je to sinhronizirani udar na briljantnu akciju u kojem su sudjelovale političke stranke na vlasti, mediji na čelu sa HRT-om i predsjednik Mesić i krug političara oko njega. Iste 2000. godine na inicijativu predsjednika Stipe Mesića u Zagrebu se održava takozvani Balkanski summit koji uz Mesića organizira Srbima naklonjeni francuski predsjednik Chirac. Bio je to otvoreni i nasilni pokušaj guranja Hrvatske u krug zemalja takozvanih Zapadnog Balkana. Ovim samitom je Srbija počela biti amnestirana kao agresor i zločinac u ratovima protiv Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Prvi na udaru bio je Dan državnosti 30. svibnja, kojeg je SDP dolaskom na vlast ukinuo, kao i brojne druge državotvorne simbole. Oltar domovine na Medvedgradu, počasnu Hrvatsku gardu pred Saborom, preimenovanje Hrvatskog državnog sabora u Hrvatski sabor, ukidanje dvodomnog sabora iz Pantovčaka i Banskih dvora vođena je uz pomoć medija, sustavna hajka, blaćenja branitelja, Domovinskog rata, tako da je Sabor bio prisiljen donijeti deklaraciju o Domovinskom ratu, koju su otvoreno negirali Vesna Pusić i Stipe Mesić. Nakon što su otkrivena imena potencijalnih zločinaca koji su sudjelovali u masovnim zločinima nad civilima, svećenicima i zarobljenim vojnicima nakon Drugog svjetskog rata, Stipe Mesić i drugi političari počinju otvorenu medijsku hajku da se antifašisti ne smiju progoniti. Hrvatski državni sabor donio je ustavni zakon o suradnji sa Haškim sudom, što je Stjepan Mesić iskoristio za osobnu uporabu državnih dokumenata bez ikakvih kriterija, čime je prekršen ustavni zakon. Osobito to nije bilo u skladu sa interesima Republike Hrvatske, hrvatskog naroda, te ratnih i političkih zapovjednika. Hrvatsko nacionalno etičko sudište osudilo je za veleizdaju nacionalnih interesa Stipu Mesića
Ivu Josipovića, Vesnu Pusić, Milorada Pupovca, Zorana Milanovića i Budimira Lončara, te Vesnu Teršović i kao kruna svega Josipa Broza Tita, jednog od 10 najvećih zločinaca 20. stoljeća. Od komunista Ivice Račana uz lijevo-liberalnu koaliciju vlasti, a do kraja 2003. godine 91% hrvatskih banaka prodano je inozemnim vlasnicima. Račanova vlada prodala je i kontrolni paket dionica Plive. Većinski dio Hrvatskog telekoma, 25% INE itd. Osim toga, Hrvatska se od 2000. godine počela prekomjerno zaduživati. Pored 5 milijardi dolara duga naslijeđenih iz Jugoslavije, zadužilo se za 4 milijarde dolara za obranu u vrijeme Domovinskog rata. Nakon 2000. u samo 4 godine dug je povećan na čak 24 milijarde dolara. Proces zaduživanja je pokrenut, a prekomjerno državno trošenje opteretilo je hrvatski narod i privredu. Demokratske zemlje u svijetu posjeduju statute koji obilježavaju takove činove kao demokratsko jednoumlje koje graniči sa veleizdajom i specifično naznačuju dugoročne zakonske kazne za takvo neodgovorno političko ponašanje. U prilog ovome da zapravo da idemo u sve viši stupanj zapravo nečega što je autoritarno, nedemokratsko ili totalitarno, blisko veoma Jugoslaviji i tome totalitarnom zločinačkom vremenu, je i činjenica da je najveći državni udar u tom demokratskom smislu napravljen 2000. godine ukidanjem dvodomnosti. Jel, prema demokratskim standardima u uljuđenom svijetu, dvodomnost, to znači kad postoje dva parlamentarna doma, dakle u Americi, ne znam, ovaj kongres, senat ili bilo gdje drugdje u Europi, dvodomnost je nekakav prvi pokazatelj da osigurač demokracije. Međutim, politički sustav ne usvaja, a on je zapravo, kako je on između ostalog, prepun, da tako kažemo, nasljednih generacija i tako dalje iz prošlog sustava, jel, onda ono sve što mi govorimo javno, jel, znanstvenici zapravo ih i ne opterećuje previše i čak mislim da im je to teret u njihovom javnom djelovanju, jer ta sebičnost u političkom sustavu koja je podignuta na nevjerojatnu razinu zapravo potvrđuje da je cijeli sustav vlasti formiran u interesnoj sferi, jel, a oni interesi Hrvatske u cjelini se zapravo zanemarila. Ti političari kad dođu na vlast se usuđuju ponašati na potpuno nedemokratski način, kao da je ovo partija, a ne kao da je ovo demokratsko društvo. I zanimljivo je da se o tome u javnom životu samo na marginama može govoriti. Dakle, ljudi poput mene ili nekih drugih koji to znaju govore na nekim marginalnim medijima, zapravo nikada se nije povela ozbiljna rasprava ni u Hrvatskoj o tome, a što je zanimljivo ni u institucijama Europske unije. Kada je Hrvatska ulazila, recimo, moglo je se uvjetovati pored cijelog niza drugih stvari od toga da ne smiju biti krivi krastavci, recimo, i ostali gluposti koje je Europa propisivala, što znači da zapravo na neki način, ne samo kad se radi o Hrvatskoj, Europska unija prema istoku Europe koji je bio komunistički ima taj kolonijalni, odnosno neokolonijalni mentalitetni odnos. Mislim da se država involvirala u toliko toga da zapravo danas vi bez države ne možete napraviti ozbiljnije pomake, barem na ovom ekonomskom dijelu. I sad, kako je to vezano za ovaj izborni sustav? Ha, izborni sustav je trenutačno kalibriran na taj način da je vrlo teško da ćete vi kao pojedinac ili grupa pojedinaca sa prijedlozima koji su off the record svima razumni, ali on the record većini političke elite neprihvatljivi jer direktno diraju njihove interesne sfere. I u principu to naše gospodarstvo, te hrvatske tvrtke, firme, poduzeća, imovina se koristi, zato političke stranke koriste da zapošljavaju ljude koje oni žele i onda da ti ljudi o njima ovise i onda da ti ljudi njima daju glas. I sad, na primjer, neki dan je bila jedna anketa u kojoj je rečeno da 25% građana odobrava kako Andrej Plenković vodi državu. Ja vam na pamet mogu jamčiti da od tih 25% koji kažu da su zadovoljni kako on vodi državu i kako on upravlja gospodarstvom i svime drugim, da je njih
90% ili članovi njihove obitelji, ili oni su zaposleni u tim firmama. I njihova egzistencija ovisi o toj stranci. Bilo HDZ-u, bilo SDP-u. Hrvatska je zemlja koja ima najveći udio državne potrošnje u bruto domaćem proizvodu od svih bivših socijalističkih zemalja koje su padom komunizma živjele lošije od prosječnog hrvatskog standarda. Druga stvar je da je posljedica toga da po mom izračunu 2/3 hrvatske populacije direktno ili indirektno živi od države. Znači, mi imamo 1.200.000+ umirovljenika koji imaju prosječnu mirovinu od smiješnih 300+ eura. Dakle, to nije život, to je preživljavanje. Imate 400.000 ljudi zaposleni u državnim poduzećima, državnim agencijama, lokalnoj upravi, samoupravi i svim državnim drugim službama koje se možda plaćaju iz državnog proračuna. Ako uzmem da svaka od tih osoba uzdržava barem još jednu osobu, dođem na 800.000 ljudi, što uz onih 1.200.000 umirovljenika je 2 milijuna ljudi. Pa ako uzmemo da je 100.000+ formalno nezaposlenih, to je 2.100.000+, i ako uzmemo da 10% populacije možda i radi u privatnim biznisima, ali su ti privatni biznisi dobrim dijelom naslonjeni na državu i državnu potrošnju, vi dođete na 2,6 milijuna ljudi, ali to je 2/3 populacije. I onda zapravo kad vi pokušate nešto predložiti neku promjenu, jako je puno onih koji vide da su zapravo izloženi tome da će im se neka, pod navodnicima, stečena prava, što je jedna omiljena sintagma u Hrvatskoj, oduzeti ili promijeniti. Zato je vrlo, vrlo teško gurati neke ozbiljnije promjene, jer su interesne skupine koje su trenutačno linkane ili ovisne ovom sustavu relativno velike. Postoji odgovornost matičnih, nasljeđenih, mogu bi se reći jugokomunističkih najbolje struktura koje su se pripremale za ovu situaciju, jel, tako da izborni zakon sadrži cijeli niz paradoksa do toga da se onemogućuje elektroničko glasovanje i zapravo se stimulira svim mjerama, promidžbom, širenjem socijalnog defetizma, dakle da ne možete ništa promijeniti, da se ne isplati ići na izbore, da bi uska zainteresirana klijentelistička struktura koja je egzistencijalno ovisna o državnim institucijama izašla samo ona na izbore. Gledajte, izborni zakon sada nije savršen. Prvo, što se tiče promjene, moramo riješiti pitanje izbornih jedinica. Izborne jedinice su projektirane tako da broj birača u pojedinoj izbornoj jedinici ne može premašivati plus ili minus 5%. Dakle, cijena biračkog prava treba odgovarati da bude srazmjerna veličini biračkog tijela. Mi danas imamo, nažalost, ovih godina, došlo je do zadnjih 10 godina, do toga da isti broj zastupnika u 14 izbornih jedinica, u 10 izbornih jedinica bira se 14 zastupnika u svakoj, ali svaka izborna jedinica nema isti broj birača. 9. izborna jedinica, to je Splitska, Dalmatinska, Zadarska i koja još, imaju oko 160.000 više birača nego što ima 4. izborna jedinica Osječko-baranjska i Virovitičko-podravska. Dakle, mora se naći da se prilagodi da to bude plus minus 5%. Ustavni sud je na to upozorio i sad se traži rješenje kako da jednaki broj birača, približno jednaki broj birača, bira zastupnika. U zadnjem popisu stanovništva Republike Hrvatske, koji je sproveden tijekom 2021. godine, u Hrvatskoj živi 3.871.833 stanovnika. Republika Hrvatska je od osamostaljenja 1991. godine izgubila 895.736 stanovnika, što je gotovo 19% stanovništva. Dakle, stranka za svakoga saborskog zastupnika dobiva mjesečno između 30 i 35.000 kuna, što je u Hrvatskoj prilično velik novac. Prividno
I formalno, dakle, se to, taj novac smije koristiti samo u namjenske, dakle, u političke svrhe. Budimo realni, političari su jedna velika interesna skupina. Ona je legitimna, samo osvijestimo se da je to doista tako. I da kada su im puna usta neke solidarnosti i zalaganja za narod, mislim da su stvari i u Hrvatskoj, a ne samo u Hrvatskoj, i općenito na zapadnom svijetu, pozicionirali državu na način da jednostavno je toliko dominantna u tolikim poljima, da to zapravo po meni ukida jedan dobar dio prirodnih ljudskih prava. Life, liberty, property. Mi Hrvati jako puno radimo. Mi želimo doprinijeti i u gospodarstvu, i u civilnom društvu, i u znanosti, i u politici. Međutim, vi imate kastu koja ne da. Vi imate kastu interesnu koja se pomoću politike dočepala moći, koja pomoću politike hrani korupciju, koja na račun toga odlično živi, ne moraju pokazivati nikakve sposobnosti, jedni drugi stalno pokrivaju kao lijevi i desni, HDZ i SDP, pa vi nemate veće afere u Hrvatskoj koja je stvarno istinski istražena. Dođu jedni na vlast, kao ovo prije nije bitno. Pa kak nije bitno? Pa to bi trebalo biti u tvom interesu sad, zato si ti dobio vlast. U drugoj, dakle, rekli smo ovi sada koji su bili nisu dobri, ajde, budi ti ćeš biti bolji. Pa ako si ti isti kao oni, u čem je onda biti promjen, u čem je biti izbora? Ako se traži uopće mogućnost promjena u Hrvatskoj, ona se mora dogoditi, dakle, izbornim, demokratskim putem. Ključ promjena u Hrvatskoj je promjena izbornog zakona. Jer izborni zakon je postavljen tako da u stvari stranka, partija, vi birate stranku, a ne čovjeka. Ono što se meni čini common sense i zdrava pamet je da Hrvatska bude jedna izborna jedinica, da jedan glas vrijedi jedan glas, a ne ni više niti manje, i da se ukine izborni prag od bilo kojeg postotka. Dobio si koliko si dobio, ako si dobio 20% imaš 20%, ako si dobio 2% imaš 2%. I ono što je važno za sve druge elite, ne vrijedi za političku elitu, pogotovo ne za političku elitu na ovom prostoru bivše Jugoslavije, a to je da kada ste dio elite u nekoj drugoj profesiji, onda napredujete zahvaljujući svom znanju, svojim specifičnim, možemo reći, kompetencijama, i tako se penjete na toj ljestvici izvrsnosti, pa ste onda, ako ste najbolji liječnik, onda kažu vam da ste dio liječničke elite, najbolji odvjetnik dio odvjetničke elite, dok za politiku vi možete imati nikakvo znanje, nikakvo obrazovanje. Mi imamo zapravo situaciju da država zapravo najčešće i u najvećoj mjeri krši ovo treće pravo, pravo slobodnog raspolaganja privatnom imovinom. I onda imate zapravo situaciju da je država vlasnik velikog broja kompanija, da je država strašno involvirana u reguliranje biznisa, da država strašno puno utječe na ekonomske tokove na način što je gotovo pola GDP-a, nešto ispod pola GDP-a je državna potrošnja. Što znači da imamo vjerojatno jedan dobar dio firmi u privatnom sektoru koji dobrim dijelom radi isključivo i samo, ili ponajviše sa državom. Pa na taj način zapravo imate još veću involviranost države. Ako ja znam ko mene predstavlja u parlamentu, onda ja od tog čovjeka u parlamentu očekujem da on bude pošten. Naprimjer, ja od mog zastupnika očekujem da ako 70%, ako 2/3 građana u Hrvatskoj se založi za nešto s čim se ja ne slažem, ali ja očekujem da moj zastupnik prizna to, da poštuje to, da kaže ok, ja se s njima ne slažem, moji birači se s tim ne slažu, ali ja poštujem načelo demokratsko da su ti ljudi u fair playu, u poštenim uvjetima, rekli što traže, i mi ćemo to provoditi. Dakle, pa to je osnova. Međutim, pokazalo se da toga nema. Sociološki gledano, dakle, kad demokracija ne funkcionira, onda dobijete nekakvu upravljačku oligarhiju, najbolje je tako nazvati, koja svoje položaje osim korupcijom čuva zapravo represijom, povećavajući razne razine represivnosti, dakle vlastitoga sustava uz pomoć naravno korupcije, i isto tako ovaj matično društvo na razne načine omogućuje kolonizaciju, znači oslanja se na nekakve vanjske interese da bi mogla opstati na vlasti. Tako da, ako gledamo stupanj demokracije, moglo bi se reći da je bilo više slobode u Hrvatskoj u ratno vrijeme, usprkos to ratnoj ugrozi, znači ta struktura koja je prešla u nove okolnosti iz dana u dan ili iz izbora u izbor zapravo sve više pogoršavala situaciju u Hrvatskoj, činila je nestabilnom, korumpiranom, i zapravo danas je Hrvatska jedna
vrlo problematična država u smislu stabilnosti razvoja, a to obični gospodarski pokazatelji nedvojbeno svjedoče. Čelnici političkih stranaka u selekcijskim postupcima biraju podobne pojedince, a ne sposobne, u smislu da biraju, da oni koji biraju uvijek biraju lošije od sebe, a s obzirom da se ne povezuju i sa stručnjacima i sa ljudima sa više znanja, to degradira samu demokraciju. Jer vi dobivate na političkim pozicijama pojedince koji nemaju odgovornosti. Imamo izrazito populističku politiku vezanu za subvencije i poticaje. Dakle, državni činovnici i birokrati na izrazito legalan način, obzirom na zakone i pravilnike koje sami ga donose, dijele novce poreznih obveznika onim biznisima ili onim sektorima koje smatraju poželjnim i koje kvalificiraju ili klasificiraju u domenu nekakvog nacionalnog interesa. Nije za izgradnju neke temeljne infrastrukture, a isto tako nije niti izdvajanje za one s kojima želimo biti solidarni. Dakle, to je jednostavno financiranje tuđih privatnih biznisa. I tu se tijekom zadnjih 25 godina deseci milijardi kuna su se tu potrošili novaca poreznih obveznika, prije svega na poljoprivredu i brodogradnju. U Hrvatskoj ljudi često glasuju za one za koje ne bi glasovali da su znali o čemu se radi. Tako da na toj medijskoj razini demokracija ne funkcionira i najčešće filozofi s pravom kažu da ovo što je u Hrvatskoj nije demokracija, dakle vladavina naroda, nego da je to zapravo ohlokracija, vladavina rulja, jer demokracija podrazumijeva da čovjek ima informacije i da zna o čemu odlučuje. Jel? Ovdje je zapravo sve prijevara, čovjek ne zna za koga glasuje. Mi kad izlazimo za izbore, mi glasamo za stranku, a onda listu ljudi koji ulaze u parlament, dakle, narodnih zastupnika, ti zastupnici u stvari, tko su ti ljudi? Određuje šef stranke. Dakle, ja ću reći to je HDZ, nemam preferencijski glas, ja kažem, ili ja kažem to je SDP, a sad šef stranke, Milanović tada ili Plenković sada, kaže ko su ti ljudi koji će biti na tom popisu. I sad, u stvari, iz pozicije zastupnika, kome zastupnik treba biti odgovoran i vjeran? Čije želje treba ispunjavati? Pa valjda ono koje ga stavlja na listu. A stavlja ga na listu šef njegove stranke. I onda u Saboru, kada mi gledamo to dizanje ruku, pa da, jer ti ljudi uopće ne ovise o biračima. Oni ovise o tome da li će biti u milosti svoga šefa. I mi smo zbog toga zatražili promjene prvo 2014. godine, kada je SDP bio na vlasti. Inicijativa se zvala Biramo zastupnik imenom i prezimenom. Mi smo skupili oko 380 tisuća potpisa, u svakom slučaju dovoljno potpisa smo prikupili, ali tada SDP tvrdio da to nije dovoljno potpisa, da ima u Hrvatskoj 4,5 milijuna birača, da bi nekoliko mjeseci kasnije na izbor izišlo upravo broj birača koji je odgovarao postotku koji smo mi trebali skupiti. I ono što je pokazao taj referendum, on je pokazao da HDZ i SDP surađuju u rušenju referendumske inicijative. Tada je SDP bio na vlasti, a HDZ u oporbi i HDZ je tukao po toj inicijativi, zabranjivo svojim članovima da daju svoj potpis, neistine na obilježavao nas napadao. Čak bih rekla da je u stvari gospodin Šeks i cijela ta ekipa, da je njih SDP, oni su bili malj kojim su lupali po nama. A kada smo ponovili inicijativu, otvarajući pitanje manjinskih zastupnika, koji su u Hrvatskoj privilegirani na jedan način na koji nisu niti u jednoj drugoj državi na kugli zemaljskoj, opet je HDZ bio na vlasti i onda su opet HDZ i SDP zajedno napadali inicijativu. U slučaju izbora zastupnika nacionalnih manjina, cijela Hrvatska je jedna izborna jedinica, dok za sve ostale kandidate postoji 10 izbornih jedinica, što predstavlja diskriminaciju domicijalnog hrvatskog naroda. Prema Venecijanskoj komisiji, mjere koje Vlada Republike Hrvatske primjenjuje već 3 desetljeća moraju biti privremene i prijelazne prirode. Nijedna država u EU nema 8 predstavnika nacionalnih manjina u parlamentu. Većina njih nema niti jednog predstavnika.
Hrvatski državljani prema 45. članku Ustava moraju imati zajamčeno opće i jednako biračko pravo. Navedeni primjeri dokazuju da tome nije tako. Zauzimam se za uvođenje prohibitivne klauzule, a to znači da sada 5%, jedna lista mora dobiti najmanje 5% da bi ušla u obračun za biračka mjesta. Ja bih pledirao 7 ili 8%. Tako da izborni sustav bude projektiran tako kao što je projektiran u SAD-u, kao što je projektiran u Velikoj Britaniji, kao što je projektiran u Njemačkoj. Da bude projektiran tako da dovodi do toga da postoje tri bitne grupacije stranaka koji se mogu smjenjivati na vlasti. Jedna je stranaka demokratsko-kršćanske provenijencije, konzervativno-kršćanske demokratske provenijencije, druga je socijaldemokratske provenijencije, kao što je govorio Tuđman, i hrvatska ptica može letjeti ako ima i lijevo i desno krilo. I treća je bila jedna neka stranka koja bi s kojom bi, ovisno o tome koliko ili ova desnocentristička ili lijevocentristička, ako bi jedna dobila više od druge, da onda može koalirati sa ovom takozvanom srednjom liberalnom. A ne da Hrvatska bude vezana s trgovanjem i ucjenama tih malih stranaka i strančica koje nemaju nikakvu težinu u političkom tijelu, ali koji ucjenjuju i traže takve ustupke za njih da to narušava stabilnost vlasti. U Hrvatskoj politika rješava egzistencijalna pitanja. Dakle, vi u politiku ulazite kao prosjak, izlazite kao bogataš za hrvatske prilike. Dakle, to je tragedija, ali je to praktično fenomen bez iznimke. Naravno, ima ljudi koji su bili imućni prije politike. Međutim, nađite mi nekoga koji je iz politike izišao, dakle da je ušao siromašan, a da je izišao jednako tako siromašan. Toga jednostavno nema. Isto tako je zanimljivo kad se uđe u medijsko praćenje i retoriku u kampanji, prije kampanje ili nakon kampanje. Dakle, kad idu parlamentarni izbori, a mi smo parlamentarna formalna demokracija, međutim u svim kampanjama za parlament javna bitka se vodi ko će biti premijer, dakle, odnosno predsjednik vlade, dakle, ko će biti voditi izvršnu vlast, u kojoj se zapravo događa ta cijela korupcija, jer izvršna vlast raspolaže, odnosno vlada, sa proračunom kojeg zapravo distribuira onda opet sukladno toj korupcijskoj hobotnici. Ja sam izrazito sklon slobodnom tržištu, velikoj privatnoj inicijativi, ostavljanja izbora ljudima da oni imaju veći utjecaj. To je sve skupa neizvedivo ukoliko će državna potrošnja ostati na istom nivou na kojem je ovoga sada. Dakle, to je veliko pitanje. Ne šta bi država trebala raditi na drugačiji način, nego šta bi sve država trebala prestati raditi. Jer to je jedini način da smanjimo troškove i otvorimo prostor poreznoj relaksaciji. U ovih 30 godina svjedočili smo svakakvim situacijama što se tiče kreiranja izvršne vlasti, a to je u onom trenutku u nekim dijelovima naše povijesti kada politička elita nije imala osobe koje bi postavila na neke pozicije, onda se jednostavno dovela u situaciju da spoji dva ili tri ministarstva u jedno i onda na njenima postavlja nekog podobnog pojedinca. U slučaju kad je bilo više pojedinaca koje je trebalo postaviti na pozicije, događalo su da su se ministarstva rastavljala. U jednom su se, u jednim situacijama su se spajala, u drugima su jednostavno cijepane na manja, što je jako teško za provoditi bilo kakve politike, jer onda nemate tih javnih politika na kojima biste trebali graditi sustav. Što mi možemo sada napraviti ovom promjenom izbornog zakona, što se ja isto zauzimam? Često se vode rasprave o tome dopisnom glasovanju. To je moguće, ali Hrvatska radi takvih podjela
u Hrvatskoj koje još postoje i koje se produbljuju bi kraj nevjerovanja institucije Hrvatske države uvođenje instituta dopisnog glasovanja, oni koji ne bi bili zadovoljni sa rezultatima izbora bi proglašavali da su to neke mučke i krivotvorine. Još nije dosignut stupanj određene političke zrelosti za uvođenje toga instituta. To će možda negdje u bliskoj budućnosti se doći. Mi trebamo promijeniti, što se ja zauzimam, izborni zakon koji treba težiti tome da omogućava stabilnost državne vlasti, stabilnost vlada koje upravljaju Hrvatskom, dakle, da ne dolazi do raspršenosti i atomiziranosti biračkog tijela i da se toliki broj malih stranaka i strančica koji mogu dobiti eventualno 1-2 zastupnika, da to samo stvara jednu konfuziju, da stvara jednu nestabilnost. Dakle, ja se zauzimam da se u novom izbornom zakonu zabrani zakonom prije izborne koalicije. Dakle, da te razno razne stranke i strančice da ne ulaze prije izbora u izborne koalicije, nego da same idu na političko tržište. Same na političkom tržištu neće dobiti ništa. Zato se oni grčevito i bore protiv tih izmjena izbornog zakona. Izborni sustav je tako složen da se poveća utjecaj nacionalnih manjina. Kao što sam rekla, niti jedna država na kugli zemaljskoj nema sustav u kojem su manjinski zastupnici imaju privilegiran broj od mjesta za ulazak u Sabor. Vama gospodin Furio Radin već godinama ulazi u Sabor, on može imati jedan glas, on će ući u Sabor. On će biti zastupnik sa jednim glasom. Prosječnom, dakle, kandidatu treba oko 15.000 glasova, on će dobiti 1.000 glasova. Ili, dakle, za pripadnike nacionalnih manjina je cijela Hrvatska jedna izborna jedinica. Onda može zastupnik, recimo, srpske manjine dati 3 glasa. On moći će zaokružiti 3 osobe. Dakle, cijeli sustav je složen da sakrije da oni imaju tako malo glasova i da nam kaže da je to najnormalnije da oni na taj način ulaze u Sabor. To je bila ucjena priznanja. 3 zastupnika Srba. Međutim, ti Francuzi koji uopće ne priznaju ni bivše Kelte, odnosno Bretonce, Alzašanine, Katalonce, i tako da, Baske i tako dalje i tako dalje, oni drugima nameću. Ti prava u Francuskoj nema. Međutim, postoji u Italiji, to je Južni Tirol koji je otrgnut od Austrije i dat Italiji, tamo postoji određena prava ovih njemačke manjine, odnosno Austrijanaca. Sad oni imaju možda 1 ili ne znam koliko, a ovdje na Srbi imaju 3. S druge strane bi trebalo postići to da se smanji utjecaj onih koji zapravo predstavljaju beznačajnu manjinu ili zanemarivu manjinu, a zapravo odlučuju o sastavu hrvatske vlade, o kontinuitetu državno-političkog života i u pojedinim dijelovima države, kao što je recimo slučaj u Istri, desetljećima upravljaju i stvaraju koruptivne jezgre. Ono što je također važno istaknuti da u parlamentu imamo pozitivnu diskriminaciju, odnosno po ovom sadašnjem zakonu čak 8 zastupnika nacionalnih manjina bira se direktno, znači imaju garantirana mjesta u parlamentu. Meni se dakle čini da bi bilo, osim novoga teritorijalnog ustroja koji nameće činjenica dakle da smo demografski opustošeni, da bi zapravo bilo potrebno osigurati što veću zastupljenost Hrvata izvan Hrvatske, dakle, to su zajednice naše primarno u Bosni i Hercegovini, ali s druge strane ono koje još imamo u Boki Kotorskoj i u Bačkoj i istočnome Srijemu, i da se poveća udio i uloga hrvatskog iseljeništva. Prvo je zapravo da Hrvatska nema registar stanovništva. Pošto nemamo registar stanovništva, onda je teško uspostaviti, dakle, vrlo jasan i egzaktan, između ostalog, i registar popisa birača. U Hrvatskoj sad već sazreva vrijeme, potrebno je ustanoviti
registar državljana. I jasno, vidljivo je sada da su izašli razno razni propusti u vezi ovog popisa stanovništva. Treba iznaći takav model da nema nikakvih zlouporaba. Ali vidite, s jedne strane se dopusti se ljudima da se sami popisuju, oni prave razne svinjarije. Razina svijesti nije takve visine da bi ljudi kao građani savjesno i odgovorno i popunjavali upitnike i sve skupa. I druga važna stvar koju treba spomenuti je da postojeće izborne jedinice, dakle njih ima 10 u Hrvatskoj plus 2 koje se odnose na nacionalne manjine i na iseljeništvo, su zapravo već izvan zakona. Zašto? Zato što je u početnim nekakvim koncepcijama bilo predviđeno da u svakoj izbornoj jedinici ima negdje oko 450.000 birača, odnosno 450.000 stanovnika. Ja moram reći da sam ja osobno autor tih jedinica i radio sam ih zapravo po narudžbi političkog sustava tadašnjeg, ali zapravo shvatili smo u kasnim analizama da su negativni demografski procesi kao što su prirodni pad stanovništva i iseljavanje poremetili odnos u kojem odstupanje u svakoj izbornoj jedinici može biti najviše 5% stanovništva. I dok ovo pišemo, danas 7.1.2023. godine Ustavni sud ukinuo je zakon o izbornim jedinicama koje prestaju vrijediti 1. listopada ove godine. Dva su ključna razloga zbog kojih je Ustavni sud tako postupio. Prvi se odnosi na duljinu proteka vremena tijekom kojeg Hrvatski sabor nije ispunio svoju pozitivnu obvezu iz članka 45 Ustava. Drugi se odnosi na uvjerljivost niza podataka koji tijekom duljeg razdoblja upozoravaju na kontinuirani trend povećanja razlika u broju birača između 10 izbornih jedinica. U sva tri izborna ciklusa su prisutne velike razlike u broju birača u svim izbornim jedinicama koje nisu u skladu sa zakonskim pragom od plus minus 5%. Ujedno, nacionalne manjine imaju preveliki broj zastupničkih mjesta u Saboru. Zastupnička mjesta dijaspore moraju se povećati, odnosno barem vratiti na prijašnjih 12 zastupnika. Hoće li Hrvatski sabor osigurati provedbu ustavnog jamstva jednakog biračkog prava ili će raspisati izbore prije 1. listopada ove godine, koji bi u tom slučaju bili zakoniti, ali protivustavni. Ono što smo mi doista, na što sam ponosna, je da smo mi, organizirajući ove referendumske inicijative, mislim javnosti, otkrili uopće da tu postoji problem. I moram reći da kad smo mi otvorili pitanje nacionalnih manjina, odnosa, kako oni imaju privilegiran položaj, da je to izazvalo ogromno nezadovoljstvo. Ali zašto? Zato što je tih 8 mandata. To je na stolu stalno džoker. I ti se stalno i SDP i HDZ mogu te mandate uzeti kako njima paše. I vi sad imate gospodina Pupovca koji participira u vlasti kao predstavnik SDSS-a, oni participiraju u vlasti zadnjih 20 godina. Jedina vlada u kojoj nisu bili je bila vlada gospodina Oreškovića, koju su se jedni i drugi odmaju nastojali srušiti. Prema tome, Hrvate iz Kanade koji je došao i profesionalno postavio stvari i odlično počeo voditi kao premijer Hrvatsku. Prema tome, a s druge strane, dakle, svi Hrvati koji žive izvan Hrvatske mogu imati samo 3 predstavnika. I to je sad taj model koji nama govori jasno koga se želi imati u vlasti. To je broj 1. Broj 2. Da se želi Hrvate izvan Hrvatske demotivirati u tome da oni dolaze i participiraju u, ne samo u vlasti, da participiraju u životu ove zemlje. Kako ćeš ti reći čovjeku ti si mi važan? Pa tako da mu kažeš, gle, ti živiš u Kanadi, živiš u Americi, živiš u Njemačkoj, ali ti si Hrvat. Ti si bogatstvo sam po sebi. Daj, ti si mi važan. Evo, sudjeluj, molim te, u izborima. Reci nam što ti tu misliš. Kao što su to i druge demokratske zemlje napravile. Činjenica da Hrvatsko iseljeništvo na godišnjoj razini šalje u obliku doznaka gotovo 18 milijardi kuna,
u financijski sustav države, to se šalje članovima svojih obitelji koji su ovdje i tako dalje, i da je to više nego što su sve moguće strane investicije u Hrvatskoj. Prema tome, ako postoji takva snaga, dakle u iseljeništvu, idealizam prema zemlji, možemo si pretpostaviti koliki bi bio investicijski potencijal hrvatskog iseljeništva po nekakvoj procjeni na godišnjoj razini, možda i nekoliko puta veći. Sad si vi zamislite zapravo da hrvatsko iseljeništvo u nekakvoj otvorenoj, dakle, razvojnoj koncepciji investira, dakle, negdje oko 20-30 milijardi kuna godišnje, jel to bi sasvim sigurno bio, dakle, pokretač razvoja Hrvatske u ovakvoj situaciji u kakvoj mi gospodarsko jesmo sad. Iako postoji ustavna obveza u Hrvatskoj, dakle, da su to ravnopravni građani, dakle, svi hrvatski državljani, živjeli oni u Hrvatskoj, BH, ili živjeli negdje diljem svijeta, oni zapravo ne mogu konzumirati to svoje izborno pravo. Nekoliko milijuna ljudi izvan Hrvatske ima državljanstvo u Hrvatskoj, većina njih imaju nekretnine ovdje, dakle, dostavljaju doznake, dakle, oni su porezni obveznici, ali njih se onemogućilo danas ovim tri mandata koja zapravo nisu iseljenička, nego opet HDZ-ova, jer su izbornim tehnikama onemogućili da uopće može neka značajnija količina birača izaći na izbore. Zbog namjernog otežavanja uvjeta glasovanja hrvatskoj dijaspori i ostvarivanja ustavno zajamčenog biračkog prava, samo 1,5% pripadnika dijaspori redovito iskoristi svoje biračko pravo. Poznato je da je hrvatski narod uz izraelski narod i irski narod ima najveću dijasporu. Nekako imamo osjećaj da hrvatska dijaspora ne može uopće doći do izražaja što se tiče glasanja za hrvatski parlament zbog načina glasovanja. Svakome tko se nalazi vani ili u zapadnoj Europi, da li je u Americi, u Kanadi, Australiji, dobro znamo kako je to organizirano na način da se može glasovati samo u veleposlanstvima i u ambasadama. I njih obično ima možda jedna ili nekoliko u cijeloj državi, tako da ljudi moraju putovati tisuće, u Americi desetine tisuća kilometara da bi došli do biračkog mjesta. Građanska inicijativa Narod odlučuje željela je uključiti svakako dijasporu u bolji proces glasovanja na način da se omogući elektroničko ili dopisno glasovanje. Znači, kada bi postojalo elektroničko ili dopisno glasovanje, svaki naš građanin, državljanin Republike Hrvatske u dijaspori mogao bi putem kompjutera, laptopa ili putem pisane omotnice mogao bi dati svoj glas. Ovako, glasa svega nekoliko postotaka naše dijaspore, možemo reći u stvari da dijaspora nije uključena u proces glasovanja i da nema svoje predstavnike. U cijeloj toj priči koja je vezana između ostalog za izborne jedinice i za usmjeravanje između ostalog hrvatskog iseljeništva u društveni, gospodarski, financijski, akademski pa i politički život Hrvatske, da bi se taj koncept apsolutno morao promijeniti i da bi se Hrvatska trebala vratiti na onih 8 zastupnika koji su, jel, između ostalog u tom radu predviđeni da zastupaju između ostalog, jel, dakle, interese hrvatskog iseljeništva. U jednom čak razdoblju mi smo predlagali da se ponovo vrati Hrvatska na dvodomni sabor, s tim da u onom gornjem domu bi bile sve interesne skupine, dakle, penzioneri, branitelji, nacionalne manjine, iseljenici itd. i da bi čak imali pravo veta na problematiku s kojom se bave, ali da zapravo ne sudjeluju u koncepciji i kreiranju, dakle, nacionalne strateške politike, gdje bi to ostavljeno bilo donjem domu na osnovu klasičnih izbora. Isto tako, sigurno bi bilo bolje kad se uvede dvodomnost da Hrvatska jedno vrijeme bude za zastupnički dom jedna izborna jedinica, jer to bi prinudilo i čak u ovoj korupcijskoj varijanti prinudilo bi stranke da moraju staviti kvalitetne ljude. Jer puno je lakše manipulirati sa čovjekom kad postoji 10 izbornih jedinica, ali ovdje bi, dakle, bilo puno žešća, veća konkurencija. Drugo, trebalo bi sniziti prag ne na 5%, pa se onda čak to nekad bude i više obzirom na ovaj Donta i sve te egzibicije koje se izvode. Dakle, negdje na 2-3% spustiti prag kada se ulazi u sabor. Time bi ušlo puno neovisnih ljudi u toj jednoj dinamici. Isto bi se otvorio taj proces. Prvo, što se tiče promjene mjesta izbora hrvatskih državljana koji ne žive izvan Hrvatske, nemoguće je bez promjene Ustava. Što se tiče promjene povećanje broja zastupnika dijaspore, nemoguće jer nema političke volje za to od ljevice, nema volje za promjenu Ustava.
Ta promjena ustava bi ujedno bila prigoda da se i taj ustav depolitizira, dakle da se iz njega izbaci ona nesretna preambula koja nije normativni dio ustava, dakle ona ništa ne propisuje niti može propisivati, ali je u Hrvatskoj, dakle zbog odnosa političkih snaga, dovedeni smo u situaciju, dakle da ta preambula u kojoj se govori o zavnohu i tako dalje, da zapravo produžava i petrificira dominaciju jugoslavenskih komunističkih snaga, koje naravno se pritom ne bave nikakvim historiografskim istraživanjima i ne bave se istraživanjem i utvrđivanjem povijesnih činjenica, nego nastoje osigurati svoju dominaciju i naravno dominaciju u budućnosti, ali ne samo dominaciju danas, nego i u budućnosti. I zbog toga, dakle, mi svakodnevno doživljavamo napadaje takozvane političke korektnosti, dakle, kad bilo što kažete što nije po ćudi vladajućim strukturama ili kad se upustite i ozbiljnija historiografska istraživanja koja dovode u pitanje kanonizirane antifašističke dogme, tog trenutka vam se izvuče preambula ustava i lupa se po vašoj glavi tom preambulom kao batinom. To je nešto što bi se zapravo moglo razriješiti u paketu i na taj način bi se zapravo s jedne strane ustav osuvremenio, a s druge strane bi se razriješila pitanja u koja smo dovedeni i takvim ustavom i negativnim demografskim trendovima koji su nas doveli u to, dakle danas ima 20% ili koliko manje nego što nas je bilo na zadnjem popisu pučanstva. Hrvatska u Domovinskom ratu izgubila svoju industriju. Razdoreno. Izgubila industriju, izgubila brojna tržišta. Koliko je bilo i da li je bilo nekih pogrešnih politika? Bilo je, sigurno. Ali ključni razlog su ta ogromna ratna razaranja, odlazak Hrvata, bolji život, to je ogroman i težak izazova. Mi smo 10 godina izgubili 400.000 ljudi, kreativnih ljudi. Vama, najveći dio ljudi koji se iseljavaju iz Hrvatske, to je toliko žalosno. Oni kažu da odlaze, evo ja se sad naježim, da oni odlaze zbog besperspektivnosti. Dakle, on kaže ti, on odlazi, jer ja ovdje ne vidim svoju budućnost. A zašto ju ne vidim? Zato jer kad se prijavim za posao, ja imam najbolje kvalifikacije, ja imam, najviše sam uložio u svoje obrazovanje i ja neću dobiti taj posao. Zašto? Dobit će ga neki partijski, protežirani čovjek. To toliko podsjeća na komunizam, to toliko podsjeća na ono kako je to izgledalo u Jugoslaviji, kada je partijska knjižica bila glavna preporuka za bilo kakvo napredovanje, da u stvari nekako zgrožena sam idejom da se vraćamo natrag u totalitarni sustav iz kojeg smo mislili da smo izašli. Ja mislim da će Hrvatska, kao što je uspjela pronaći rješenja svih koje su vezana za njenu nezavisnost, slobodu, državu, da će pronaći rješenje i za ovo što sam ja nazvao jedan puta da je ovo iseljavanje i staranje Hrvatske, demografski slom Hrvatske, da je to katastrofa biblijskih razmjera. Ja mislim da će hrvatska politika, kad se radilo o biti ili ne biti u ratu, da će naći izlaz i savladati toga opakoga, nevidljivog neprijatelja. Ali zapravo mislim da svi trebamo sebi pogledati oči, biti svjesni toga da nam niko izvana neće riješiti naše probleme. Je ovo država građana, da je ona nastala voljom građana i da građani imaju pravo štititi tu svoju volju koju izražavaju kroz demokraciju koju imamo. I jedino na taj način ćemo moći u potpunosti iskorijeniti te nekakve negativne procese i negativna djelovanja i nepovoljne stvari koje se događaju u našem društvu, a što uključuje i sustav, državni sustav, sustav uprave i pravosudni sustav i sve ostalo što je sa tim povezano. Dakle, kad govorimo o postojećem izbornom sustavu, onda imamo činjenicu, dakle, da je prije nekoliko godina unesen takozvano preferencijsko glasovanje, dakle, mogućnost da se unutar liste izabere konkretan zastupnik. To je dobar pomak koji treba pozdraviti, koji je upravo u ovome smjeru, ali nažalost nije dovoljan. Dakle, jer će opet stranačko vodstvo ima instrumente kojima će vas s jedne strane staviti malo više ili malo niže na toj listi. Dakle, ne bih htio da ispadne da podcjenjujem naše birače, ali dakle, malo je birača koji će pročitati čitavu
čitavu listu. Dakle, on će u pravilu zaokružiti onoga koji je nositelj. Dakle, ako se na njoj nalazi 12 imena, on će, ili 14, on će zaokružiti u pravilu prvog. Većina građana, isto to istraživanja potvrđuju, ne izlazi na izbore jer vjeruju da ne mogu utjecati. S time da to vladajući potiču, jer je cilj da izađe ono koji su egzistencijalno ovisni, i onda oni to lako iskontroliraju, kažem, preko tih tehnika i nadzora, imaju instrumente do zadnjeg izbornog mjesta, i kad bi izašlo, ne znam, 70-80% građana, vjerovatno bi se počela mijenjati situacija. Na hrvatskim parlamentarnim izborima 2020. godine pravo glasa ima 3.859.487 birača u Hrvatskoj i inozemstvu. Na izbore je izašlo 1.736.065 birača, što znači da je glasalo svega 46% birača. Na izborima 1992. godine odaziv birača bio je 75,61%, dakle, od prvih do posljednjih parlamentarnih izbora u Republici Hrvatskoj prestalo je glasovati više od 964.000 hrvatskih birača. Smatram to jednim od najvećih problema. Pasivnost ili depresija ili bezvoljnost biračkog tijela pruža mogućnost velike manipulacije, jer po Dontovoj metodi, bez obzira išao ti na izbore ili ne, tvoji se glasovi računaju i pribrajaju onoj stranci koja je dobila najveći broj glasova. Prema tome, za ljude koji su prosvjećeni, iako su i ogorčeni, jedino rješenje je izaći na izbore i, recimo, ne ispuniti birački listić, izborni listić, ili napisati na njemu šta god ti pade na pamet, tada je tvoj glas važeći. Dok si kod kuće, ti mjeruješ kako glas nije važeći, a zapravo on je važeći i s tim se debelo može manipulirati. Svi potezi koje gledamo u Hrvatskoj čelnih osoba, ministara i ostalih, dakle, ili povećavaju represivnost, ili zapravo prodajući sve hrvatske interese, ove gospodarske i ostale sigurnosti, dakle, koloniziraju Hrvatsku i oslanjaju se na strane centre moći, bilo globalne ili pojedine moćne države. Tako da imperativ je pred hrvatskim društvom, a to bi trebao biti nekakav evropski ili zapadni interes u svim ovim krizama koje se otvaraju, da Hrvatska bude stabilna u svakom smislu, i savezništva, identiteta, a ono ne može biti stabilno ako se događa ovakav nakaradni proces gdje sve propada. Tako da je zaista imperativ pred Hrvatskom da promijeni praktično postupanje u Hrvatskoj, uključujući sva ova pravila, dakle, vraćanje dvodomnosti, ako već hoćemo više izbornih jedinica, ako se i to dogovori, onda one moraju zapravo pokrivati teritorijalni ustroj Hrvatske, a nikako, dakle, da ga presjecaju, da zapravo čak u toj dimenziji ne znate tko vas zapravo tamo predstavlja. Ja nisam čula, nakon ovog iseljavanja dodatnog zbog ulaska u Europsku uniju, ja nisam ni jednom čula hrvatskog premijera Plenkovića da je rekao: ljudi, mi bi tako htjeli da vi ostanete u Hrvatskoj, dođite natrag. Ne da je rekao mjere koje će im ponuditi, koje što nudi Mađarska Mađarima da se vrate, ili Poljska Poljacima da se vrate, već samo da je iskazao: ja bi rado da dođete natrag. Mislim, taj odnos prema Hrvatima izvan Hrvatske je vezan i sa konkurencijom. Ne žele da Hrvati izvan Hrvatske, koji su se dokazali na tržištima u inozemstvu, koji su se dokazali, koji zna svoj posao, koji zna funkcionirati u sustavu bez korupcije. On ne želi korupciju. U zemlji u kojoj je on radio, ta korupcija nije problem. I sada on dođe ovdje u Hrvatsku, organizira posao, ljude poveže. Na jedan put se stvara konkurencija koju oni ne žele ovdje. Niti političku, niti ekonomsku. Što se možda najočitije vidi prema mišljenju svih stručnjaka i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji, da je Hrvatska jedna od najkorumpiranijih zemalja i da je pravosuđe srce te korupcije. I tako, kad uđemo u sve što se događa u Hrvatskoj, pogotovo sada kad je došla europska tužiteljica i kad je otvorena ovdje ured europskog tužitelja, vidi se da ona pokreće slučajeve koje su pravosudne institucije u Hrvatskoj odbacile, jer je zapravo se radi o toj cijeloj hobotnici. Mi ovdje vidimo na dijelu opstrukciju, mi vidimo jednu zarobljenu državu koja, u kojoj političke kaste ne dopuštaju demokratizaciju izbornog sustava,
Zašto? Zato jer bi ta demokratizacija povećala konkurenciju, došlo bi do toga da bi se više ljudi natjecalo u poštenijim uvjetima, da te ljude se ne bi moglo kontrolirati. I to bi sigurno bio osnovni ključ za borbu protiv korupcije, za to da se onim ogromnim kapitalom koji Hrvatska ima, i tu ne mislim samo na ljepotu zemlje, ne mislim na ove predivne naše ljude, marljive, kreativne, koji tako često pokazuju iz početka svoju snagu i svoje sposobnosti, tu mislim na 50% hrvatskog gospodarstva kojim upravlja država. A kad se sve zbroji, to iziđe na 70%. Kad se nalazimo u situaciji u kojoj se danas nalazimo, dakle kad smo kao narod desetkovani, kao što je pokazao zadnji popis, kad smo u situaciji da su Hrvati u Bosni i Hercegovini zapravo obespravljeni i da gube nadu i da gube samopouzdanje i da zapravo teže napuštanju Bosne i Hercegovine, ali s tendencijom da ne presele čak ni u Republiku Hrvatsku, nego presele u Zapadnu Europu ili u prekomorske zemlje. I kad se tome doda činjenica da je interes hrvatskog iseljeništva, nažalost, zbog silnih razočaranja koje je uslijedilo tijekom prethodnih desetljeća, da se smanjuje, dakle, moramo biti svjesni da smo u dramatičnom trenutku i da treba posegnuti za svim mogućim instrumentima da se to stanje popravi. Izborno zakonodavstvo nije jedini, nije ni najvažniji instrument, ali je zapravo vrlo važan instrument bez kojega ta promjena toga kursa nesretnoga na kojem se hrvatski narod i hrvatska država nalaze nije moguća. Evo, zaključno možemo reći da pitanje da li je referendumska inicijativa uspjela ili nije uspjela. Mnogi će reći da iako referendum nije održan, da nije uspjelo, međutim mi smatramo da referendumska inicijativa je uspjela zato što je razotkrila spregu političkih elita i medija. Državljanima Republike Hrvatske potpuno je sada jasno na koji način funkcionira naša država i kako naša država u stvari ne želi slušati volju naroda i ne želi uspostaviti transparentnu i pravu demokratsku vlast. Znači, možemo reći da smo se razotkrili u svemu tome i da je ovo sigurno uzdrmalo imidž političkim elitama, zato što se političke elite uvijek boje naroda, oni se boje nas 400.000 koji smo spremni izaći, volontirati, raditi tjednima i osnaživati se u našoj ljubavi prema domovini. Nama ova referendumska inicijativa sigurno nije posljednja. Imamo nekoliko ideja koje se nadamo da ćemo uspjeti sprovesti i želimo ponovo okupiti naše mlade da volontiraju, da oni jačaju i razumiju koliko je važno boriti se na sve načine da imamo onakvu Hrvatsku kakvu smo oduvijek željeli. Kad se sjetimo da su očevi, naši djedovi i pradjedovi, dakle, maštali su da će ostvariti hrvatsku državu, neki od njih to nisu dočekali, ali su zahvaljujući njihovu nastojanju, njihovoj borbi, mi smo dočekali. Prema tome, dakle, mi imamo obvezu ne samo prema našoj, današnjoj generaciji, prema samima sebi, nego imamo obvezu prema vlastitim sinovima, kćerima, unucima i tako dalje, dakle, nastojati. S druge strane, potrebno je poticati, dakle, neprekidno održavati svijest o potrebi za takvim promjenama kako bi se ljude potaknulo da iziđu na izbore. Jer, pogledajte i na prošlim, prethodnim izborima saborskim, da su ljudi izišli na izbore, saborska većina bi bila potpuno drugačija. Međutim, su ljudi demoralizirani, dakle, proširena je i sustavno se širi svijest da se ništa ne može promijeniti, da su svi isti i onda ljudi ostaju kod kuće i ne izlaze na izbore i zbog toga zapravo Hrvatskom upravljaju ljudi, strukture, stranke koje su dobile zapravo apsolutnu manjinu glasova, ali su ih dobili, dakle, zbog toga što su oni drugi ostali doma. Zbog toga je, dakle, potrebno neprekidno poticati i potrebno je neprekidno održavati tu svijest da se na izbore izlazi mora, da se pokušavati mora. To je zapravo jedini recept, jer čekati čarobni štapić da se to razriješi, očekivati da će nam netko drugi donijeti slobodu, pravdu, državnost, dostojanstvo i tako dalje, to je potpuno nerealno, dakle, na to nemamo pravo i na to nisu pravo imali naši preci, prema tome nemamo pravo ni mi. Republika Hrvatska mora imati pravedniji izborni sustav koji neće diskriminirati većinski narod, koji će pridonijeti jednakoj vrijednosti svih glasova, većoj dostupnosti biračkog prava, izboru zastupnika po volji naroda, a ne po volji stranačkih čelnika. Sve je to preduvjet za demokratizaciju Hrvatske, ali i samih političkih stranaka. Potrebna nam je hrvatska politička zrelost, da izađemo masovno na izbore i odaberemo nove ljude koji do sada nisu pokazali pokvarenost, sklonost krađama i sluganstvu prema stranim moćnicima i koji razumiju svoj narod i njegove potrebe.
To nas potiče na još jedno pitanje od monumentalne važnosti. Hoće li hrvatski narod još jednom dopustiti da nepravda, makinacija sadašnjeg izbornog sustava ovjekovječi svoje višegodišnje muke iz totalitarne prošlosti ili će uz pomoć međunarodnog nadzora razbiti začarani krug za novi početak te bolju i pravedniju Hrvatsku za sve građane? Hoće li sljedeći parlamentarni izbori 2024. godine ispričati novu priču? To ovisi o svima nama. Izađimo u što većem broju na izbore i glasajmo. Neka to bude praznik iskaza naše slobode, govora i prilike da se stvari mogu i moraju mijenjati na bolje. Za demokratsku, slobodnu, uspješnu i sretnu zajednicu ljudi, Republiku Hrvatsku.